Brod na kružnim putovanjima Karneval Magic u srijedu ujutro u 7 sati uplovit će u luku Gruž. Dugo očekivan je to dolazak oko 800 pomoraca koji su zbog pandemije bili na plovidbi duže od planiranoga. Na tom prvom brodu je mali broj hrvatskih pomoraca, radi se o niti desetak hrvatskih pomoraca, dok je ovaj ostali broj pomoraca iz regije, uglavnom sa područja ovdje što je u okolici Hrvatske, susjedstva, uključujući i Bugarsku i Rumunjsku također. Uvjeti njihova povratka puno su lakše jer vjerojatno neće morati u samoizolaciju ukoliko su redovito mjerili temperaturu, iako nisu uplovljavali u luku s putnicima. Što se tiče stranih pomoraca, prilikom iskrcaja neće imati nikakvog doticaja s lokalnim stanovništvom, već će putem čarter letova biti prevezeni u svoju zemlju. Naravno, cijela ta operacija će se odvijati unutar lučkog područja i organizirani prijevoz tih pomoraca prema zračnoj luci će biti naravno u zadanim uvjetima gdje će oni samo sa autobusima prema zračnoj luci. Brod će ostati najavljen na jedan dan, vjerojatno će ostati duže dok se sve to ne obavi, tako da očekujemo da je realno nekakvih dva dana. Evo, sutra već još imamo nekakve koordinacijske sastanke gdje ćemo proći zadnje pripreme i zadnje koordinacije da cijela ta operacija prođe bez nekakvih problema. Pomorci dolaze iz Amerike preko Atlantskog oceana, u Europu ih stiže oko 1600, a prije Dubrovnika staće i u drugim lukama. Kasnije ovog mjeseca stiže još jedan brod s pomorcima. Drugi brod, Carnival Breeze, on dolazi 28. petoga. Od 7 ujutro do 4 sata popodne je najavljan dolazak broda jednoga i drugoga. Tu se očekuje nešto veći broj hrvatskih pomoraca i isti proces kao što je bio s ovim prvim brodom. Uvjeti za pomorce koji su još uvijek na morima diljem svijeta ovise o zakonima i mjerama države u kojoj se nalaze. Imamo komercijalne letove iz Šangaja za Frankfurt i dalje za Zagreb i za Dubrovnik, međutim smjene posade trenutno u Kini prema našim informacijama nisu dozvoljene. Kada popuste mjere na globalnoj razini, kada države dopuste iskrcaj i ukrcaj pomoraca, onda će pomalo krenuti taj cijeli proces. To što smo samo mi relaksirali mjere, to ne znači ništa nekome ko putuje iz druge strane svijeta. U Dubrovniku ima oko 2500 pomoraca, od toga je oko polovice na brodu. Prema nekim procjenama, 500 do 800 Dubrovčana produžilo je svoj boravak, to jest nisu bili u mogućnosti vratiti se doma. Koliko stresno može biti duže od planiranoga biti na moru, dovoljno govori informacija kako se na pojedinim brodovima u Karipskom moru digla buna. Pomorce su prestali plaćati, dogodilo se i više slučajeva samoubojstava, a prema pisanju portala morski.hr prosvjeduju tisuće članova posada jedne kruzing kompanije s kojom navodno plovi oko 450 Hrvata. Traže pomoć kako bi se što prije vratili doma.